Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć sukladno odredbama Zakonu o besplatnoj pravnoj pomoći. Ova pomoć obuhvaća pružanje pravnih savjeta i općih pravnih informacija, ali ne uključuje zastupanje pred sudom. Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć i osobama raseljenim iz Ukrajine kojima je odobrena privremena zaštita. Svima nam je poznato da je 24. veljače 2022. godine započeo rat u Ukrajini, zbog čega su milijuni ljudi pobjegli iz Ukrajine u zemlje Europske unije. Stoga je 4. ožujka 2022. Vijeće Europske unije donijelo odluku o postojanju masovnog priljeva raseljenih osoba iz Ukrajine, te je temeljem te odluke Republika Hrvatska donijela odluku o uvođenju privremene zaštite za raseljene osobe iz Ukrajine, kojom je određeno koje kategorije osoba ispunjavaju uvjete za odobravanje privremene zaštite. Privremena zaštita je zaštita hitnog i privremenog karaktera koja se odobrava u slučajevima masovnog priljeva ili predstojećeg masovnog priljeva raseljenih osoba iz trećih zemalja, odnosno zemalja koje nisu dio Europske unije, koje se ne mogu vratiti u zemlju svog podrijetla, osobito ako postoji rizik da zbog masovnog priljeva nije moguće učinkovito provesti postupak odobrenja međunarodne zaštite radi zaštite interesa raseljenih osoba i drugih osoba koje tu zaštitu traže. S obzirom na njen hitni i privremeni karakter, ona nije stalno dostupna, već se uvodi na temelju odluke Vijeća Europske unije. Sukladno hrvatskim zakonima, osobe pod privremenom zaštitom imaju određena prava i obveze, a da bi ih uopće mogle ostvariti, jedno od najbitnijih prava je pravo na besplatnu pravnu pomoć. Od samog početka aktiviranja privremene zaštite u Republici Hrvatskoj, Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć osobama raseljenim iz Ukrajine. Imaju li osobe pod privremenom zaštitom pravni problem ili pitanje, mogu nam se svojim upitom javiti na broj telefona 091 2355 505 od ponedjeljka do petka ili na e-mail adresu Hrvatskog pravnog centra hpc@hpc.hr, te će im pravnice i pravnici Hrvatskog pravnog centra pružiti pravnu pomoć. Pravnice i pravnici Hrvatskog pravnog centra aktivni su i na terenu, te na mjesečnoj bazi odlaze u kolektivne smještaje u kojima održavaju grupna ili individualna savjetovanja, a u suradnji s drugim udrugama održane su i radionice na temu radnih prava i obveza. Pravna pomoć koju pružamo je potpuno besplatna, kako za sve građanke i građane, tako i za osobe pod privremenom zaštitom. Hrvatski pravni centar ima osigurane prevoditelje za ukrajinski i ruski jezik, te je sam prijevod uključen u savjetovanje i besplatan. Između ostalih, osobe pod privremenom zaštitom imaju prava iz sustava socijalne skrbi. Česta pitanja koja nam postavljaju prilikom pravnog savjetovanja su imaju li pravo na jednokratnu pomoć, na koji način ju mogu ostvariti, te što mogu učiniti ako je njihov zahtjev odbijen. Osobe pod privremenom zaštitom imaju pravo na zdravstvenu zaštitu, no prilikom ostvarivanja često se susreću s problemima koji opseg pravne zaštite im je osiguran, mogu li izabrati liječnika primarne zdravstvene zaštite, imaju li pravo na specijalističke preglede i pretrage te operacije. Osigurano je pravo na priznavanje inozemnih obrazovnih kvalifikacija u svrhu obrazovanja i u svrhu zapošljavanja, te nam se osobe pod privremenom zaštitom obraćaju s pitanjima gdje i kako mogu pokrenuti postupak priznavanja, te koje je tijelo nadležno za tu vrstu postupka. Pristup tržištu rada i pravo na rad osobama pod privremenom zaštitom omogućeno je na jednak način kao i građankama i građanima Hrvatske, te su njihova česta pitanja imaju li pravo na pomoć pri zapošljavanju, što mogu učiniti ako poslodavac krši njihova prava. Primjerice, rade bez ugovora o radu, nemaju pravo na dnevnu stanku ili godišnji odmor ili im nije isplaćena plaća. Tom prilikom, tijekom pravnog savjetovanja upoznajemo ih s njihovim pravima i obvezama iz radnog odnosa, te im pružamo pravne savjete i informacije o načinima zaštite njihovih prava. Imaju li osobe pod privremenom zaštitom bilo kakvih pravnih pitanja, a koja nisu nužno obuhvaćena navedenim primjerima, stojimo na raspolaganju te nam se možete obratiti. Za besplatnu pravnu pomoć Hrvatskom pravnom centru možete se obratiti na nekoliko načina.
preko e-mail adrese hpc@hpc.hr ili na broj telefona 091 2355 505 od ponedjeljka do petka. Ne ustručavajte se, slobodno nas kontaktirajte za pomoć. Pravnu pomoć i informacije za ovu ranjivu skupinu dajemo najčešće kao provedbeni partner UNHCR-a, UN-ove agencije za izbjeglice.